a vrata Zagrebačke arene otvorena su. Hrvatski festival hrane i vina okupio je najbolje gastronome, vinare i hotelijere, pa će idućih dana posjetitelji moći uživati i u kulinarskim spektaklima, vinskim radionicama, ali i programima za djecu. Najbolji proizvođači hrane i vina iz svih dijelova Hrvatske nakratko su preselili u arenu, a svatko se hvali onim što mu najbolje ide, kao primjerice Zagorci i Slavonci suhomesnatim proizvodima. Bez čvaraka nema ništa, jel? Tu je kulenova seka, imate bijelu slaninu, suhi vrat, suhi kare, švarglu, dimljene nogice. To su domaći zagorski štrukli, domaći kruh zagorski, pa imamo domaće čvarke. Možete kušati i razne vrste sira najboljih proizvođača s otoka Paga. Ovo je naš novi sir, to je mediterano, sir sa kaduljom. Imamo još ovčji sir flamenko i kravlje sireve primorac. Slastičari s Raba pohvalili su se izradom poznate rapske torte, a sljedećih dana i ostali slastičari prezentirat će svoja umjeća. Prezentirat ću jedno moderno slastičarstvo, dakle radit ću švarcvaldicu na moj način, trio sjemenka i izbor posljednjih bobica. Uz hranu posjetitelji mogu uživati u degustacijama vrhunskih vina, a možete isprobati jednu od 14 voćnih rakija na štandu kod gospođe Natalije. Zašto bi engleski viski ili francuski konjak bio bolji od domaćih hrvatskih rakija? Ja smatram da je obrnuto. U sljedeća 2 dana festival nudi i razne kulinarske radionice, natjecanja, a i zanimljivosti za djecu. Cijena ulaznice je 40 kuna.